Kainov karakter. Ako pažljivo čitamo pripovijest o prvoj braći, zamjećujemo da Bog i prije ubojstva dolazi Kainu i upozorava da pazi što radi. Traži od njega da se odupre zlim mislima i nakanama. Bog ne pušta Kaina ni nakon što je ubio brata. Opet mu dolazi i pita ga: gdje ti je brat? Nakon prvoga grijeha, Bog je došao Adamu, a Adam znači čovjek, i upitao ga: gdje si? Čovjek se naime grijehom sakrio od Boga, izmakao iz njegove blizine. A ovdje je čovjek odstranio brata i ni pred Bogom ne želi priznati svoj grijeh. Najveće čovjekovo zlo na zemlji je bijeg od Boga i uklanjanje bližnjega od sebe. Krajnja pak izopačenost i grešnost je u poricanju grijeha. Zločinac Kain, tobožnjim nedužnim neznanjem, odgovara Bogu najlažljivijom i najsebičnijom neodgovornošću: zar sam ja čuvar brata svoga? Strahota ljudskog grijeha ne počiva dakle samo u zlom činu, nego i u njegovu poricanju, u ravnodušnosti, rekli bismo u mirnoći savjesti. Ljudska povijest je prepuna zločinaca koji su bezdušno ubijali svoju braću i ne kaju se. Naši ljudski odnosi, i oni najbliži, isprepliću se konfliktima oko krivnje i odgovornosti. Neki ljudi drugim ljudima stalno nabacuju krivnju i kad ovi nisu krivi, nameću im odgovornost dok se oni ponašaju krajnje neosjetljivo i sebično. Izvlače se od odgovornosti ondje gdje su jedino oni odgovorni. Naša povijest je prepuna obrana naših Kaina, dok se za nedužne Abele ispričavamo grešnim neznanjem. Čitave institucije i kolektivi prave se nevini. Sve čine da od zločinaca naprave heroje, a poreknu patnju žrtava. Da žrtve čak proglase da su same odgovorne ili da im je to, gle perverzije, Božja kazna za njihovu grešnost. Biblijski pisac piše da Bog dolazi Kainu, bratoubojici, jer je vika krvi Abelove stigla do Boga. Nijemi krik nedužnoga ne može biti totalno nečujan. Nema totalnoga zločina u smislu da se zločin može posve sakriti, ni onda kada djeluje da su na svijetu samo dva čovjeka i da nitko osim jednog nije vidio počinjeno zlo, te da ono može proći nekažnjeno. U čemu se međutim sastoji Božja kazna? Bog ne ubija Kaina. Osveta i ubojstvo nisu Božja kazna. Bog, piše Biblija, proklinje čovjeka. Dvostruko je proklet. Najprije u radu. Čovjeku se neće vratiti onoliko koliko ulaže. Drugo naličje prokletstva predstavljeno je u slici vječnoga lutalice, u slici nesnošljivoga nemira, i onda kada nitko osim Boga nije vidio zločin, i onda kada sam čovjek ne priznaje svoj grijeh. Ubojica priznaje da živi u neprekinutom skrivanju od Božjega lica. Što više, njegov udes nemirnoga lutalice opečaćen je strahom da ga svakoga trenutka netko može prepoznati i ubiti. Ovdje biblijski pisac odjednom uvodi postojanje drugih ljudi. Stvar ne leži u tome da pisac hoće kazati kako su na početku vremena bila samo dva brata, nego kako se čovjek ponaša u grijehu i zlu. Dok u svojoj nutrini smišlja i planira zao čin, dok ga izvršuje, čovjek je opsjednut sigurnošću da ga nitko neće vidjeti, ni Bog, ni ljudi. No nakon počinjenja zla, čovjek otkriva osjećaj postojanja nekoga iznad njega, neke druge prisutnosti, Božjega pogleda. Uz to, nakon ubojstva i teškoga grijeha, postaju nepodnošljivi susreti s ljudima.
Živi pod teretom ljudskih pogleda, kao da mu svatko na licu može pročitati što je on učinio, kao da ga u licima drugih ljudi pohađa samo lice žrtve, lice njegova brata Abela. Naravno, krećemo se u prostoru vjere. Sveto pismo je knjiga vjere i sveti pisac svjedoči. Zločinac neće imati mira ni onda ako se skriva od Boga i ljudi, ni onda kada poriče svoje zlo djelo. Na koncu ove pripovijesti isključuje se svaka mogućnost osvete. Bog prekida lanac u kojem bi se na zlo uzvraćalo zlom. Što više, Bog prijeti da će za Kainovu smrt, ako dakle netko ubije Kaina, podnijeti sedmerostruku osvetu. Nije riječ o stvarnoj osveti, nego o iskazu vjere da je osveta u Božjim rukama, te da se ljudi ne smiju osvećivati. Slikovito se nadodaje da Bog označava Kaina svojim znakom da ga nitko ne smije ubiti. Ne kaže se o kojem se znaku radi. Riječ je o nevidljivom Božjem znaku posvemašnje zaštite. Kain je Božje stvorenje i Božje vlasništvo i nakon što je počinio najstrašniji zločin. Nema toga grijeha kojim bi se opravdalo novo ubojstvo. Ne govori se ni o tome je li se Kain pokajao, obratio. Pripovijest završava kako Kain odlazi ispred Božjega lica u novu zemlju istočno od raja. Odlazi u svoju zemaljsku slobodu, osiguran Božjom pratnjom da iznova može započeti život. Bog ne niječe čovjeku grijeh i zlu prošlost, ali mu nudi novu nedužnost, novu budućnost. Pred grešnim čovjekom je da se ne zadržava na razvalinama svoga karaktera, da se ne zatvara u grešnu prošlost, nego da iznova započne u trudu i naporu činiti dobro.